Kad je Isus lađom ponovno prešao na drugu stranu, skupilo se oko njega veliko mnoštvo. Dok je bio kraj jezera, prišao mu je jedan od prvaka sinagoge imenom Jair. Čim ga je ugledao, pao je do njegovih nogu i počeo ga moliti: "Kći mi umire, dođi i položi ruke na nju, da ozdravi i živi." Isus je krenuo s njim, praćen velikim mnoštvom koje ga je guralo. U mnoštvu je bila i žena koja je krvarila 12 godina. Mnogo je trpjela od raznih liječnika i potrošila na njih sve što je imala, ali bez ikakve koristi. Što više, bilo joj je sve gore. Čuvši za Isusa, probila se kroz mnoštvo iza njega i dotaknula njegovu odjeću. Mislila je: "Bit ću spašena ako barem dotaknem njegovu odjeću." Krvarenje joj je odmah prestalo i osjetila je da je ozdravila. U isto vrijeme Isus je osjetio da je iz njega izišla snaga. Okrenuo se mnoštvu i upitao: "Tko mi je dotaknuo odjeću?" Učenici su mu rekli: "Zar ne vidiš da te mnoštvo pritišće? Kako onda pitaš tko te dotaknuo?" Isus je pogledao okolo da vidi tko je to učinio. Na to je žena preplašena i uzrhtala, znajući što joj se dogodilo, prišla i ničice pala pred njim. Rekla mu je svu istinu, a on joj je odgovorio: "Kćeri, spasila te tvoja vjera, idi u miru i budi zdrava od svoje bolesti." Dok je on to govorio, došao je jedan od prvaka sinagoge i rekao: "Umrla ti je kći, čemu učitelja dalje gnjaviti?" No Isus se nije osvrtao na te riječi, nego je rekao prvaku sinagoge: "Ne boj se, samo vjeruj." I nije dopustio nikome da ga prati osim Petru i braći Jakovu i Ivanu. Kad su došli u kuću prvaka sinagoge, zatekli su metež, jadikovanje i glasno žalovanje. Isus im je rekao: "Zašto vičete i jadikujete? Dijete nije umrlo, nego spava." Oni su se Isusu podsmjehivali, a on ih je sve istjerao. Poveo je sa sobom djetetove roditelje i učenike, pa ušao u sobu gdje je bilo dijete. Uzevši djetetovu ruku, rekao je: "Talita kum", što znači: "Djevojčice, kažem ti, ustani." Djevojčica je odmah ustala i počela hodati. Bilo joj je 12 godina. Ljudi su se jako čudili. On im je strogo zapovjedio da za to nitko ne sazna i rekao im da djevojčici daju jesti.